Zahvaljujem se Marija. Evo još jednom pozdravljam na početku odnosno u drugom dijelu ovoga našega susreta i želim evo iskrenu i toplu dobrodošlicu onima koji možda nisu iz ove župe u Botincu. Evo kao što je bilo najavljeno Budući da se vi kao zajednica spremate za jednu posvetu Svetom Josipu u Ožujku sljedeće godine, u trećem mjesecu, oko same Svetkovi da Svetoga Josipa 19.3. Evo jedno mjesečno, počuši od ovoga mjeseca listopada, nekako, evo, dečki su ovdje zamislili da bismo barem jedan susret mjesečno onda imali ovako jedan malo intelektualni, intelektualno-duhovni formativni pristup s obzirom na temu Svetoga Josipa vjerujem da na taj način, ali molitveni i duhovni dio vi odrađujete privatno ili zajednički, a ovdje ćemo ovako više malo formativno i vjerujem da ovi susreti, s obzirom na temu Svetoga Josipa, neće biti samo za one koji žele znati više i da ćete možda samo eventualno pametniji izaći i da ćemo zaključiti na kraju s vama kao pametnijima s obzirom na znanje o svetome Josipu, nego da će vam ovo znanje svakako pomoći i u nekom osobnom odnosu prema ovo zaista, zaista posebnom svecu. Miša spomenuo fore velika je fora uopće da ja idem pričati o Svetom Josipu, ovaj, zato što se zove Matej. Međutim, kada krenemo na rodoslovlje, dakle Isusa Krista koje je vrlo poznato, s time započinje općenito, ne samo evanđelje po Matiju, nego to je naš prvi susret sa općenito novim zavjetom, a to je ono dosadno, dosadno rodoslovlje, dakle, Isusa Krista, ali to nije samo njegovo rodoslovlje, nego naravno i Josipovo rodoslovlje, koje je vrlo, vrlo važno upravo s obzirom na ovu našu večerašnju temu. Kao i svaki Matej, tako je evanđelist Matej započinje dosadno, dakle rodoslovljem. Međutim, evo, dajte nam fore, da se onako, odnosno dajte nam nekako slobodnog vremena, da se zalaufamo, uvijek počinje, svaki Matej počinje dosadno, tako je ja, tako je evanđelist Matej i drugi Mateji koje sam znao upoznavati u svom životu, ali kad se zalaufamo, onda postajemo puno zanimljiviji, tako da će i ovo isto tako biti vjerovečeras. Kako sam koncipirao ove naše susrete? Naime, općenito, ovo ovaj je jedan općeniti naziv, Sveti Josip, Djevičanski kralj i slika Božeg očinstva, jer sam išao za naslovom koji bi obuhvatio sve ono što ćemo obrađivati i što ćemo razmatrati s obzirom na Josipov lik. Danas ćemo započeti kraljevski. Kraljevski ćemo započeti, govorit ćemo o Svetom Josipu kao skrivenom kralju, legitimnom židovskom kralju. Vidjet ćemo koje su bile uh, isto tako neke kombinacije kod Matijevog rodoslovlja, znamo da i Luka uh, isto tako donosi svoje vlastito rodoslovlje i vidjet ćemo da se baš ne podudaraju. Pitamo se ko je onda tu govorio istinu i ko tu povijesno laže ili ne laže i što se zapravo tu događa. I vidjet ćemo upravo tamo gdje se ne podudaraju jednu vrlo, vrlo zanimljivu činjenicu koju ću svakako objasniti za koji trenutak. Ali prije svega, evo, čisto da znate što vas može očekivati u ovim našim mjesečnim susretima s obzirom na Svetoga Josipa. Rekao sam, danas započinjemo kraljevski. Naša današnja tema biće Sveti Josip, skriveni kralj. I općenito htio bi da na ovim susretima malo stavljamo sa strane različite mitove i korupcije, žalim se, legende o Svetom Josipu ili neke slike koje smo nekako stekli bilo u svojim pobožnostima, bilo u nekim stvarima koje smo pročitali, bilo da nam je netko ovaj sam nekako to predio, ili smo već bili na nekim katehezama ili predavanjima o Svetom Josipu. Dakle, koja je tvoja slika Svetoga Josipa? Skromni drvodjelja, tesar, ili skriveni židovski kralj, plebić, židovski plebić u pravom smislu. Je li on za tebe stariji sredovječni udovac ili četni barin zaručnik, mladi barin zaručnik? I je li on za tebe samo zakoniti hranitelj Isusa Krista i njegov čuvar očuh ako želite, ili on u biti slika nebeskog oca? U svetom Josipu možemo onako eklatantno, eksplicitno gledati kako nebeski otac zapravo funkcionira i prema nama. Evo vidjet ćemo, ali to je zadnja tema. Danas idemo, dakle, kao što sam rekao, kraljevski. Skriveni židovski kralj. Prije svega, vrlo je teško dok sam razmišljao kako da oblikujem ovo predavanje i kakav pristup da imam prema Svetome Josipu, pogotovo prema ovdje prisutnim ljudima i zajednici koja vjeruje da se itekako već puno, puno puta upoznavala sa Svetim Josipom preko različitih knjiga, pogotovo ako ste čitali o Svetom Josipu u spisima ili knjigama različitih vidjelaca, različitih mistika, kod različitih svetačkih spisa, isto tako. Tako da vjerujem da ste već puni nekoga zdalja u svetome Josipu. I vrlo je teško naći jedan ja drugačiji pristup, ali ja vjerujem da ću uspješno ili poluuspješno ipak očkrivati neka vrata u svetome Josipu koja još možda do sada niste čuli ili se još niste susreli. Prije svega, kao što sam rekao, danas ćemo govoriti o Josipu kao o kralju. Često nam je teško govoriti o Josipu kao kralju i da ga gledamo onako kraljevski sa krunom, dakle žezlom, onako baš kralju u pravom smislu, jer uvijek neki onako ponizni, skromni, tihi, ne bi dakle mrava zgazio, muhu, eventualno ako je baš smetalo dok je nešto tesao pa onda ovaj nešto, nešto mu se motalo. tesari su uvijek nekako precizni. Ovaj, tako da vidjet ćemo ali sveti Josip i tekako zaslužuje kraljevsku čast. Ne samo zato što je to sad nešto boje ili iz neke naše pobožnosti ili neke naše fascinacije svetim Josipom, nego ćemo biblijski. Biblijski potkrijepljeno i tekako. Općenito, kad gledate malo situaciju crkve prema svetome Josipu, prvi kršćani, prvih pa rekao bih tisuću godina, svetog, kršćani katolici svetog Josipa smatraju on je onako, zakoniti Isusov hranitelj, njegov dakle čuvar, kustos, jel' tako? I tu je nekako završila priča, kod nas kršćana u prvih tisuću godina, o Svetome Josipu. Neka baš pobožnost i intenzivnije razmišljanje o Svetom Josipu imate zapravo zadnjih nekako, tako, stotinjak, dvijesto godina ovaj ajde dobro 500 ako ćemo tak ići još od one uh, ovaj, devocio nova i tako dalje, neki pokreti koji su bili u, u, to u tom razdoblju idemo vidjeti zapravo koji s kojim papama je krenulo nekako uh, uh, intenzivnije, jan, poticaje ajmo malo uh, jače razmišljati vrlo je važno jače razmišljati o Svetom Josipu vrlo vrlo onako kratko ovaj, prije nego što otvorite svoje Biblije Uh, jer znam da kao pravi katolici ste ovdje večeras podjeli svoje biblije jel da jeste da dobro ok Evo, čisto ovako malo, onda, onda ćemo katolički, dakle, što su pape, što, što je koji papa doprinio, na koji način, upravo o našoj slici o Svetom Josipu i po božnosti Svetom Josipu. Dakle, 1889. Lav 13. izdaje encikliku o, o božnosti prema Svetom Josipu, koja se zove devetsto Plurijes. 1955. <laughs> papa Pio dvanaest dakle, ustanovljuje, ustanovljuje, blagdan Svetoga Josipa Radnika, prvog, prvog svibnja. 1962. Papa Ivan XXIII, Sveti Papa, dakle, stavlja ime Svetoga Josipa u rimski kanon, jel, kad se spominje pod Svetom Isom i to odlučuje odmah iza blaže Djevice Marije prije apostola prije mučenika prije svetaca prije svih drugih ide dakle odmah sveti josip zašto sam ovo ovako podcrtao zato što koji je ovdje problem i uvijek netko tko nije katolik ili nekako ide čvrsto biblijski to može biti veliki problem za nekoga ko to ne razumije zašto zato što dakle sveti josip je za nas prvi od svih svetaca blaža djevica marija je iznad svih svetaca Sveti Josip je prvi, protodulija, znači njemu ide prvom čast među svecima. Koji je ovdje problem? Što kaže Isus u evanđelju? Luka, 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 reći ću vam, Luka 7.28. Što kaže? Da među rođenima od žene nitko nije veći od koga? Ivana Krstitelja. Kakav onda sad Sveti Josip? Vi ćete ovdje vidjeti da je Sveti Josip za nas veći od Ivana Krstitelja odnos između svetoga Josipa i svetog Ivana Krstitelja za koji trenutak, to bi ljudi Ali vrlo je važno da svakako ovo pitanje našega stavljanja da na pide stala svetoga Josipa, je li zaista to biblijski baš ili nije li je to nekako nama puhlo u glavu katolicima. Evo samo još trojicu pape da spomenem, koji su zaslužni da malo intenzivnije i bolje razmišljamo o svetom Josipu. Naravno, naš dragi sveti Ivan Pavao II. 1989. Kada sam se ja rodio, duh sveti mu je došao i rekao ajde malo nešto o svetom Josipu reci osamdeset devet godišnje pa zato a, dakle o svetom Josipu redemptor iskustos dakle isto tako njegova apostolska pobudnica 2013. naš aktualni papa franjo ovaj nastavlja tamo gdje je stao ivan 23. a to je da isto uzima ime Svetoga josipa i stavlja ih u druge euharistijske molite jel prvo već je, drugu treću i četvrtu i naravno ono zadnje što je bilo 2019. tisuće prije covida ovaj papa franjo osmoga da, da, proglašava godinu svetoga josipa dakle i to je, ona je trajala od osamdvanaestdvije tisuće dvadeset do osamdvanaestdvije tisuće dvadeset dakle do sljedeće godine ok idemo sada mi konkretno lijepo o svetom josipu dakle rekao sam danas da ćemo progovoriti i razmišljati o njemu iz perspektive svetoga josipa kao židovskoga, židovskoga kralja skriveni židovski kralj prije svega idemo vidjeti kako ovdje funkcionira Josipovo, ovdje kažem, Josipovo kraljevsko rodoslovlje, kod naravno je obo odmah na početku kod evanđelista Mateja. Kada gledate dakle, ona imena koja su uvijek u nekakvom božičnom vremenu i zapravo na sam božić, uvijek nam je nekako dosadno i nama ništa zapravo konkretno ne znači Međutim, židovima onoga vremena i su ova imena puno, puno značile. Vidjet ćemo zapravo od kuda je Matej povijesno uzimao kojemu je bio izvor da napravi čitavo jedno rodoslovlje, ovako vrlo istančano. Dakle, kada gledate imena unutra koja jesu, unutra se spominju kraljevi i svećenici. U njegovom, dakle, rodoslovlju, Kristovom, automatski, dakle, i Josipovom, dakle, imena onih muškaraca ili su kraljevskoga ili su svećeničkoga roda. Gledajte što kaže. Dakle, da, pročitat ću sve. Da, sve ću pročitat. Vježbao sam za ovo i sad ćete tebe slušati. Rodoslovlje Isusa Krista, sida Davidova. Jel se da Sida Davidova, podcrtava. Abrahamu se, i sada gledajte, cijelo vrijeme, uh, uh, čisto bih htio da vam malo odzvoni, kako mate piše, a kako će pisati Luka? Naravno da ne trebate pamtiti imena, nećete uspjeti zapamtit. nego pogledajte, dakle, ovaj, koji, koji se glagol koristi cijelo vrijeme, jel? Abrahamu se rodi Izak, Izaku se rodi Jakov, Jakovu se rodi Juda i njegova braća. Judi Tamara rodi Peresa i Zeraha, Peresu se rodi Hesrod, Hesrodu se rodi Rab, Rabu se rodi Abidadab, Abidadabu se rodi Nahšod, Nahšodu se rodi Salma, Salmi Rahaba rodi Boaza, Boazu Ruta rodi Obeda, Obedu se rodi Jišaj, Jišaju se rodi David kralj. Dakle, Matito to želi ovdje pocrtati, David kralj. Davidu bivša žena Urida rodi Salomona. Salomonu se rodi Roboab, Roboabu se rodi Abija, Abiji se rodi Asa, Asi se rodi Jozafat, Jozafatu se rodi Joram, Joramu se rodi Ahazija, Ahazi se rodi Jotam, Jotamu se rodi Ahaz, Ahazu se rodi Ezekija, Ezekiji se rodi Manaše, Manaševu se rodi Amon, Amonu se rodi Jošija. E sad ovdje dolazi do prvoga problema kraljevske loze. Još se rodi Jehonija i njegova braća u vrijeme progosta u Babilon, koje je bilo 587. prije Krista. Mi znamo kako to završava, tu se zapravo loza želi zatrti. Babilonci ubijaju dakle, potomke kralju, njemu pred očima, zalješ će gledati kako njegovi sinovi dakle, su poklani njemu na očigled i tada će kralju iskopati oči i odvesti ga u sužaljstvo. I tu nekako se kao da se želi zatrti. Međutim, ovaj Jehonija je imao braću. I dakle sinovi, dakle, potomci su ubijeni, ali njegova braća nastavljaju onda lozu. Ovdje je važno, ovdje, ovdje Matej dakle ovdje želi reći da se onda po braći nastavila loza kad se već nije po potomcima, budući da za vrijeme progusta u Babelu su bili zatrti odnosno ubijeni. Poslije progosta u Babilu gdje hodi se rodi Šealtijel. Šealtijelu se rodi Zerubabel, Zerubabelu se rodi Abijud, Abijudu se rodi Elijakim. Elijakimu se rodi Azor, Azoru se rodi Sadok. Sadoku se rodi Akim, Akimu se rodi Elijud. Elijudu se rodi Eleazar, Eleazaru se rodi Matan. Matanu se rodi Jakov, a Jakovu se rodi Josip, muž Marije, od koje se rodio Isus, koji se zove Krist. Što ovdje vidimo, Josip je prestalo nasljednik. Josip je prestalo nasljednik. Međutim, pogledajmo sada jednu situaciju. Što se njemu dogodilo? Što se go... Pardon, što se godilo s Josipom? Kada gledate Lukino rodoslovlje, neću čitati cijelo bez brige, ovaj, nego samo, samo, ovaj detalj koji je vrlo važan. Kada čitate, Lukino, kada čitate Lukino rodoslovlje, ovako se kaže. Kako se zove, kako se zove Josipov otac Jakov, a njegov djed je Matan matan jakov josip ste zapamtili ok luke rodoslovlje kaže ovo josip je sin elijev i onda matanov i tako dalje dakle ovdje imamo jednu vrlo vrlo zanimljivu situaciju kod mateja josipov otac se zove jakov kod luke josipov otac se zove elij u čemu je zapravo ovdje problem? Dakle, ko ovdje laže, ko ovdje nešto, ili ne možda laže, možda se jednostavno nešto omaklo, možda neko nije dobro pogledao povijesne spise i tako dalje. Ovo je vrlo jedna važna situacija. U čemu je stvar? Prije svega, crkveni osjećaj će nas spasiti od ove nedoumice. Dakle, pogotovo naš sveti Augustin koji je uvijek u pravu, jel' tako? A to je ovo. <laughs> Dakle, i to vrlo je, zanimljivo jezično kaže. Rekao sam, pazite na glagolu. Što se kaže u Josipovom kraljevskom rodoslovlju? Ove se rodio ovaj, ovaj se rodio ovaj, dakle, rodi se. Riječ je o biološkom, ovo je dakle, biološko rodoslovlje. Kod luke, kako luka koncipira svoje rodoslovlje, on kaže: sin Josipov, sin Elijev, sin matatov, sin levije, dakle ne rodio se, nego tko je čiji sin. Sveti Augustin kaže, ovo je očigledno i kasnije, dakle, ne samo jezično, nego i povijesno, Sveti Josip je prosvojen. On je posvojeno dijete. To je vrlo zanimljiva situacija i vrlo snažna. Reći ću zašto snažna. Prije svega, dakle, vidimo se Matej da je biološki. Dakle, biološki Josipov otac je Jakov. Jel? Dakle, biološki Josip zaista u sebi ima plave kraljevske krvi. Međutim, njegov otac umire i onaj koji ga posvaja je Eli i on je njegov legalni otac. Jakov je biološki otac, Eli je njegov legalni otac. Zato se kaže, njegov, dakle, ovome se rodio biološki, a ovdje se kaže sin Elijev, sin batanovi Matanovi, tako dalje, tako dalje. Jel? Dakle, taj, uh, ajmo reći, juridički, pravni izraz, jel? sin, jer znamo one koji je posvojen, dakle, smatra se gotovo kao, ne gotovo kao da je zapravo uh, biološki, jel? biološko dijete. Dakle, Josip je posvojen, ovo je zanimljivo, jel? Kažem, ovaj, zašto? Kada Bog razmišlja, ja imam svoga sina, drugu božansku osobu. I ja sam njegov, ako želite sad baš, iako je Bog, koliko može biti biološki otac, jel? dakle, rođen prije svih vjekova i tako dalje, dakle, imate isti taj izraz, jel? Od oca, rođen. I sada, ko će bolje razumijeti situaciju Marinu, da se ne zna porijeklo djeteta od samog čovjeka koji isto zna što to znači biti posvojen, koji ima isto to iskustvo da je i on sam bio posvojen i koliko mu je stalo da se i njega dakle, smatra pravim biološkim legitimnim sinom, dakle sveti osip koji je sam bio posvojen. To je jedan, jedan vrlo zanimljiv detalj koji sam ovdje htio odmah sada na početku s vama sva podijeliti. Dakle, ne znam jeste znali, ali Josip je bio posvojen. Idemo dalje. Ovaj, međutim, i dalje kraljevske krvi. Biološki, dakle, u njegovim venama teče kraljevska, kraljevska krv. Zašto je ovo važno? Zato što uh, smatrati svetog Josipa upravo baš ono kraljevski, ne samo neki ponizni tesar, sve je to ok. Ali, kažem, treba ga smatrati kraljevskim, dakle kraljevski status. Jer to je nešto što je, kažem, biblijski potkrijepljeno i samim time onda Božje obećanje nema smisla koje je dao Davidovom dobu u drugoj Samuelovoj 7.5, 12 i 16. Idi recimo ove sluzi Davidu, ovako govori gospodin, zar ćeš mi ti sagraditi kuću da u njoj prebivam i kad se ispuni tvoje dani i ti počineš kod svojih otaca, podići ću tvoga potomka nakon tebe, koji će se roditi od tvoga tijela i utvrdit ću njegovo kraljevstvo. Tvoja će kuća i tvoje kraljevstvo trati do vijeka predavnom, tvoje će prijestvo čvrsto stajati za svagda. Kada gledate povijesno, pa evo tak nekakvih 200-300 godina je uspjela ta Davidova ono, dinastija dok nije došla do progostva i tako dalje. Što da ovdje? Bog se zabunio. Rekao je do vijeka, za svagda, bez prestanka. Koje kraljevstvo je to do sad bilo? Nijedno. Međutim, dakle, vidimo kraljevska loza je preživjela. Kraljevska loza je preživjela. Skroz u Novom Zavitu i vidjet ćemo što je s kraljevskom lozom Davidovom bilo i nakon Isusova uskrsnuća. Ovaj, evo, dakle, vidimo, ovo je vrlo, vrlo važno. Gledati Svetog Josipa upravo iz te, iz te perspektive. Dadalje, gdje još to i vidimo, u razlogu zašto je Josip putovao u Betlehem. Tako? Luka 2, ja do 4 kaže, u one dane izađe naredba cara Augusta, sad htio bih da se malo stavite u Josipove šuze, u Josipove cipele. Josip je tekako svjestan svojeg kraljevskog statusa. Morao je biti jer jednostavno postoji snažna židovska tradicija dakle, koja je čuvala, vidjet ćete kasnije dakle, i kod nekih židovskih povjesničara koje ću isto ovdje spomenuti. Ovaj, on je bio, nije bio oprostite na izrazu neki blento koji nije znao što se oko njega događa, koji nije imao pojma da on sad neki... Ono, I tekako je bio svjestan svojeg kraljevskog statusa. I tekako i vidjet ćemo tu njegovu jednu snažnu poniznost i hrabrost u svemu onome što znamo onako nekako uzeti zdravo za gotovo dok čitamo dijelove božićne adventske dijelove s obzirom na isusovo djetinstvo. sada imate čovjeka koji je svjestan svojeg kraljevskog statusa i koji dakle ima je pod okupatorom njegov, njegov narod koje bi on trebao vladati je pod okupatorom, rimskim okupatorom. I sada neki poganski kralj, car August, daje naredbu i tabo tamo oko neki najveći siromah mora putovati i slušati naredbe jednog poganskog cara koji se da kaže legitimno sa svojim spisima, dakle svećenici, svi sjetite se kad dolazi kraljevi Herodu i kad ga pitaju gdje bi se trebao roditi, svi su se skupili i nađu, aha, da, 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 evo tu je, Znači, spisi se čuvaju, može se legitimno napraviti, dakle, vrlo uh, istraživački, znanstveno u ono vrijeme gdje je sad taj potomak, gdje je kraljevski potomak. Međutim, Herod nije dao, vidjet ćete za koji trenutak, jel' tako? I on svejedno, dakle, ne ide neki ustanak, ne ide neki ja sam, dakle, legitimni židovski kralja, ja sam iz Davidove loze, idemo, skupe se oni zeloti, dakle, koji su odnosno pradili Rimljanima problema i tako dalje, idemo, građanski rat, jel' tako? Međutim, ne. Ne, tako to ne funkcionira kod našeg svetoga Josipa. Sada sreća pa je sveti Josip bio tako blag, jel tako? Dobro. I dakle, zanimljivo da uh, ono što je ironija uvijek Božih obećanja i, bo, i, pro, i proročanstava starozavjeni, kažem ironija, je da znači će upravo zbog jednog poganina proročke riječi biti ostvarene. Dakle, da car August, zašto to kažem? Da car August nije izdao naredbu da se svi moraju dakle, ići u svoj rodni grad da bi se tamo dakle podvrgli popisu stanovništva, zašto? Zbog poreza i zbog dakle vojske ovaj, dakle to su jedna dva razloga za zbog popis, koji je bio razlog popisa pučanstva u to vrijeme, koji vjerojatno i danas pretpostavljam ovaj razlog popisa pučanstva. Ne, danas je da se vidi koliko je manje katolika u Hrvatskoj, da zaboravio sam. To je razlog zašto je popis pučanstva danas ovdje. <laughs> Dobro. Ovaj, I dakle da nije on izdao tu naredbu ne bi se ostvarilo proročke riječi koje kažu, dakle, kod proroka Mihaja, ti Betlehemo, Betleheme, zemlju, uh, nisi najmanji među gradovima judin, jer iz tebe će mi izaći vladalac i tako dalje, tako dalje, će Mesija biti rođen u Betlehemu, jel? Dakle, zato se kaže, tako Josip je bio iz doba. Ovo je jedan izraz i u latinskom, i u grčkom, pa i u suverenom, čak i u engleskom, ako hoćete, the house. Dakle, kad bi ja rekao, ja sam house of Windsor, jel, znate ko je to, da kažem Family Windsor. Može biti prezime na Windsor kako hoćete, je dakle, njemačko prezime. nam se da ovo Charles drugi sad ne sluša. Ovaj... <laughs> dakle, uh, kada kažeš taj izraz dom, misli se konkretno, dakle, on je kraljevske loze. On je, dakle, iz kraljevske kuće, kraljevski dom. To je House of Dragon, jel? koji je Targaryen, ili jesu? Ne znam, dobro, okej, okay. ne znam kako se oni tamo zovu. Dobro, nebitno. Vidimo se ti s nekim drugim stvarima. Ok, dobro. Uh, idemo sada vidjeti, međutim, koji je problem. Imamo pravoga kralja, legitimnog pravog kralja, Sveti Josip, i imamo fake. Imamo fake kralja, imamo lažnog kralja i to je Herod. Sada idemo da puno zanimljivije stvari. Sada kreće igre prijestolja. Sada kreće prava... Ako do sad nije bilo zanimljivo, sad kreće prava draba. Uh, idemo vidjeti što konkretno Biblija kaže, druge dakle, spise, kako se Herod ponaša u ovoj situaciji. Dakle, zašto lažni židovski kralj? Vi znate, dakle, kada ovaj, su rimski okupatori, dakle, kada, je, kada su rimljani osvojili neko određeno, određeno područje, tao bi često znali u nekim ili bi stavili svoje upravitelje, prokuratore, ono što se kasnije tek dogodilo sa Pilatom, poncijem Pilatom, ali do poncija Pilata bili su dakle ti kraljevi marionete. I tako, čisto ono da bude malo neki mir, da bude neki domaći čovjek, da previše ne bude nekakvih trzavica, da ne bude nekog građanskog rata, ustanka i tome slično, nek bude neka poznata, poznata njima osoba. I tako su oni svoga kralja marionetu, lažnog kralja, židovskoga postavili upravo Heroda, koji je bio prava bustra, vjerujte, znate i sami, ali vidjet ćemo izvan još evanđelja što, što povjesničari kažu o Herodu. Herod je bio polužidov, on je bio pravi židov, on je bio idumejac, sjetite se, Herod idumejac, što to znači? Dakle, da je iz Dube istočna strana Jordana, i to su potomci ne Izrela Jakova, nego ko je bio drugi brat? Ezav. Ezav. Ezav je bio Jakovljev brat. Išmael je bio Izakov brat. <laughs> dakle, Ezav. Potomci Ezava. Jel? A znamo, Ezav je sve samo neblagoslov. mu je kriv? Dobro, Uh, dakle, on potom, dakle, i on je bio svjestan toga, kao što je osim svjestan svoje legitimne kraljevske časti i položaja, tako je vidjet ćemo i tekako, u Novom zavjetu nije to toliko vidljivo, ali, kažem, sad ću neke spise druge isto citirati, gdje je vidljivo koliko je uh, Herod bio i tekako svjestan da je lažni i da, da nije legitimni kralj i da je postavljen, dakle, i da je nižega roda, da je čak nižega roda u očima drugih židova jer niti pravi židov polužido sam rekao dobro zato se ovdje i kaže uh, kada dolaze kraljevi jel uh, s istoka mate ja uh, do pet uh, oni kažu gdje je taj novorođeni kralj židovski i oni su svjesni toga da pred sobom imaju jednoglažnjaka gdje je taj novorođeni kralj židovski oni pitaju nekog postavljenog kralja židovskog gdje je taj novorođeni kralj židovski I zato uznemiri se herod jer moja tajna je procurila zna se da nisam pravi i tako dalje, jel? Dobro, ok, i sada kada ide onaj bijeg u Egipat, kada je pokolj vide dječice, ovo nije rat, ako ćemo reći jedan prikriveni underground rat između Heroda i Isusa, jer Isus je mali, između Heroda, lažnog kralja i Josipa, pravoga kralja. Pogledajte sad ovo. Idemo vidjeti kako je paranojičan bio kralj Herod, paranoja kralja Heroda. Euzebije Cezarejski, crkveni povijesničar iz drugoga stoljeća, dakle, crkvena povijest jedan sedam ja kaže ovo. Herod, budući da nije imao nikakve koristi od svoga doba jer se srabio svoga nižega porijekla, spalio je spise i povijesne svitke o obiteljima iz Sjeveroga Kraljevstva Izraela, vjerujući da će tako uspjeti sebi izgraditi položaj židovskog plemića. Ako nitko ne bude mogao istražiti njegovu obitelj i pratiti njegovo rodoslovlje, sve do patrijarha ili prozelita ili do takozvanog miješanog porijekla. Ipak, ona nekolicina revnih i brižnih, koji su u, prvom koji su u svom posjedu također imali spise, bilo da su pamtili imena, bilo da su načinili kopije prepisujućih, sačuvali su za slavni spomen podatke onima koji pripadaju kraljevskom rodu. I od tuda Sveti Matej uzima upravo od takvih, jel? za svoje rodoslovlje, podatke i izvore. Među njima su i oni koje smo spomenuli na početku, uh, desposudi, odnosno desposunoji, grčki gospodinovi rođaci, vidjet ćemo koji su to gospodinovi rođaci, zbog svoje veze sa spasiteljem u obitelji, jer su i židovskih nazaretskih sela. Naselili su ostatak zemlje i proširili su svoje rodoslovlje e sada idemo do jedne vrlo škakljive teme a to je bijeg u egipat i pokolj nevide dječice zašto zato što mnogi smatraju da pokolj ne dječice se on zaista uopće i dogodio prije svega zašto neki stavljaju to pod upitnik zato što kada imate jednu naredbu da u, u nekoliko dana morate potamaniti morate ubiti dječake od dakle koji su novorođeni do dvije godine života. To je nešto što bi povisničari ste kako zapisali. Euzebije Cezarenski, dobro, on je kršćan pa mu je već novi zavjet, novi zavjet legitiman, ali recimo Josip Flavije, kojega ćemo isto za koji trenutak židovski povjesničar iz Isusova vremena isto vjerojatno zapisao, pitamo se, to je previše okrutno, previše brutalno. Ok, Herod je lažni kralj, sramio se svoga porijekla, sav je neki čudan i tako dalje, ali bi išao baš toliko daleko. I vidjeti koje su karakteristike zapravo kralja Heroda. Herod daje pogubiti svoju ženu Marijamnu, svoju voljenu ženu, isti kralj Herod. I to oko 29. godine prije Krista. Josip Flavije u svojim židovskim starinama kaže ovo. Ljubav koju je on, Herod, osjećao prema svojoj ženi Marijabdi, bila je snažna kao sve one opjevane u pričama i pjesmama. Robe, Julija, Kleopatra i Marko Antonija i tako dalje. Ovaj, ipak, otvoreno, znači njegova žena, gledajte zbog čega ju je ubio, a volio je neizmjerno. Ipak, otvoreno se rugala njegovoj majci i sestri zbog njihova nižeg porijekla i ismijavala ih, tako da je sumnja sve više rasla sazvoši one koji su mu bili najbliži, namjestio je suđenje i podmetne lažne optužbe i napokon je osudi na smrt. Samo zato što se rugala njegovom bližem porijeklu. Pogledajte dalje. Što dalje radi kralj Herod, koji sigurno nikad ne bi naložio pokolj nevide dječice? Herod daje pogubiti svoje vlastite sinove, oko sedme prije Krista. Zato je Cezar rekao, i kaj Julije Cezar kaže, koji još tada živio u to vrijeme, kaže bolje je Herodu biti svinja nego njegov sin. To je Cezarov citat kada govori o tom lažnom kralju. Isto Josip Flavije u židovskim starinama kaže ovo. Kada je Herod na glas pročitao pisma koje su napisali njegovi sinovi, u njima nije bilo nikakvih, dakle, u njima nije bilo nikakvih spletki niti bilo kakvih naznaka nevjernosti ili nepuštivanja. Jedino od nekih rečenica koje je Herod sam sebi protumačio kao uvredljive. Kada je stigao u Cezareju, svi su odjednom istovremeno počeli pričati o njegovim sinovima i kraljevstvo je bilo u iščekivanju što će biti s njima. T -t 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 šta će sad praviti s njima, Lud je. Gledaj ga. Tako su Aleksandar i Aristobul, tako su mu se zvali sinovi, Aleksandar, Aleksandar i Aristobul, odvedeni u Sebastu i na nalog njihova vlastita oca smaknuti su davljenjem. Svoje vlastite sinove je tako riješio. Jel? Užas. I dakle, idemo vidjeti dalje koji su Herodovi posljednji čini, njegova pokolje i smaknuća isto tako, koja nisu poznata. Da vas su najpoznatije pokolje evide dječice. Pogledajte ovo, prije što je umro što je napravio. Isto Josip Flavije u židovskim starinama. Herod je bio svjestan osjećaja i mišljenja židova o njemu i kako su se usredno molili za njegovu smrt. Bio je star, imao je gangrenu, imao je nešto na uh, pročitao sam spolovilu i tako dalje, raspadao se, znao je da će umrijeti svaki čas. Najgora buška smrt, kad je tak nešto čopi. Ipak govorio je da će imati veličanstve, ovdje ovako, pazite sad frajera, ipak, znači svi su ga brzli, svi su ga ja čekali da umre i molili su da čim prije umre. A sad gledaj njega. Ipak govorio je da će imati veličanstven sprovod kako još nijedan kralj nije imao. Kada mu se približio kraj života, Herod se pobrinuo da ostavi čitav narod u stanju tugovanja zbog gubitka njihovih najdražih. Stoga je izdao naredbu da se smakne po jedan član iz svakoga doma i obitelji, preda mu nitko od njih nije učinio ništa loše, niti ga je na bilo koji način uvrijedio, niti bio optužen za bilo kakav zločin. Razumite što je on htio? On je htio da svi, kada on umre, da cijela nacija bude u stanju žalovanja a da to osigura, znaju da neće ovaj, to biti kad umre, nego će vjerojatno svi veselice, a da bi to osigurao, svi budu u stanju žalovanja, izdao je naredbu da vojnici moraju ući u svaki židovski dom i svaku židovsku kuću i tamo ubiti po jednog člana. Da se svi plaću, da svi budu u stanju tugovanja. Evo, tako da ovo pokolj ne dječice, malo izgleda kao kamilica prema ovim stvarima. Učinjuši to, Umro je petoga dana, pošto je dao pogubiti svoga sina Antipatera. Ima još se zove Antipater, Antiotec. <laughs> možda ga nije tak nazvao, možda ga ne bi trebao ubiti. Vladao je 34 godine, Herod, bio je čovjek jednako okrutan prema svima, lako bi planuo gnjevom i prezirao je pravdu. Evo, htio bi, ovo je lažni kralj. Ovo je lažni kralj i vidite sad njegovu situaciju. Sada ja se vraćamo našeg dragoga Josipa, koji je pravi kraj, kralj, ovaj idemo vidjeti njegovo, njegovo ponašanje i kakav je on zapravo kralj. Evo, kako je on svoje kraljevanje možemo reći ovaj, osigurao i kako ga je izvršavao. Imamo ovu sad situaciju. Razlog zašto se Josip nastanio u Nazaretu. Znači, mi znamo sljedeći puta za mjesec dana ćemo govoriti još dublje o josipove obitelji tamo ćemo vidjeti kako biblijski možemo zaključiti koliko je josip imao godina u ovom razdoblju dok se ovo događalo i kada je umro možemo vidjeti koji je njegov odnos prema gospodinovoj braći jel sjetite se koja su to braća vidjet ćemo kako je sveti josip isto tako sačuvao vi znate da je Pla, Boži plan spasenja bio tajni. Bio tajni. Dakle, nije išao na sva zvona. Zašto? Zato uh, jer, se htio sa, jer Bog ga je htio sakriti od Sotone, od neprijatelja. I vidjet ćemo kako je sveti Josip u trenutku rođenja u Betlehemu, Isusovog rođenja u Betlehemu, uspio sakriti što se događa od Sotone. Ali to ćemo vidjeti, dakle, tu isto vidimo jednu njegovu kraljevsku, onako, crtu, ali o tome ćemo svakako sljedeći puta, Ovo je više ovako jedan uh, uvod, ali jedna vrlo zanimljiva stvar. Znači, uh, zašto ovo govorim? Zato što uh, vidjet ćemo koje vrijeme koje su oni pro, uh, proveli u Egiptu, isto tako, jel? Ovaj, mi vidimo zašto je on uopće išao u Egipat. Kažem, ajmo sad malo staviti u Josipovu poziciju. Ljudski, čisto sada onako ljudski, Može čak malo i hrvatski. Vi, vi, znate da ste vi kraljevskog roda. Vi znate da to možete dokazati. Znači, da će židovi brze trenutno kralja, vidjeli ste, brze ga, ne, ne mogu, ga smislit. Postoje svećenici, postoje dakle spisi koji mogu dokazati ja sam pravi legitimni kralj. Na primjer, kako bi osim mogao razmišljati? Ljude će dobiti omak na svoju stranu jer Heroda je onako brze. I sada taj isti Herod, dakle, se usuđuje, prijetiti Bobe sinu, prijetiti Bobe sinu da će ga poklat i sada bi ja trebao bježati u Egipat. Ko neka kukavica. Ubjesto da je lupio šakom o stol, sazvao ljude, dečki, ajmo više svrdu toga. Ovo je moglo biti kap koja je prela čašu. Da on sad ide, pazite, tijekom noći, gdje sjetite se one prispodobio Samaritancu, tijekom noći, on i mlada obitelj, ima, dakle, ženu koja je netom rodila i malo dijete. I tamo, dakle, puno razbojnika, neko ih može opljačkat, ubit, otet, nešto. Ono, najstrašnije naj, naj stvari koje možete zamisliti. Naravno, druga je stvar kada putuju u Jeruzalem, tada su karavane, tada svi idu u Jeruzalem, ono kad je, dakle, u blagdanu paske i tako dalje, tada je više ljudi. Ali ovo oni idu sami. I sada Josip, vidite, uopće, dakle, ali zašto? Zašto ima intiman odnos s gospodinom? Jer vidimo, on njemu u snu dolazi i kaže. I Josip u sebi nema ni malo gorčine. Ima tu spremnost. On je svjestan ko je Herod, kao i svaki židov onoga vremena, vidite, koje je bilo opće mnjenje o Herodu. zna ko je to. Znao je što je dakle, u stanju napraviti. Tako da oni razbodnici u pustinji Egipatskoj još izgledaju isto kamilica prema tome. Vaja će se nekak snaći, ne? Ali hoću vam reći, dakle, pogledajte ovdje, zapravo ovdje još već možemo razmišljati o Josipovoj skromnosti, o njegovoj poniznosti, o njegovoj duhovnoj malenosti. Rekao sam, mogo je. Pa obitelj mu je opasnosti. I mogo je legitimno reći, to sam napravio jer sam htio zaštititi svoju obitelj. Htio sam zaštititi sina Božjega. Jel? Ali nije. Svjestan svega. Evo, htio bih da se stavite u Josipovu, Josipovu kožu. Neko nas bi vjerojatno tako napravio. Čekaj malo, čekaj. Ovo je sad tu mač. Jel? Dobro, okej. Okay. <laughs> malo moram dramatizirat. Deset je, da ste budni. <laughs> Dobro, polako ćemo mi sad, bez brige. I uh, uh, ovaj, kada se vraća u Nazaret, saznavši da Arhelaj, Arhelaj je jedini preostali Herodov sin kojeg nije ubio, a zašto? Zato znači što je bio gori od Heroda. Bio gori od svog starog. Arhel, Arhelaj vlada ovaj na namjesto svoga oca Heroda, bojao se poći onobo, pa upuća da stu ode u kraj Galilejski, u Nazaret, u naj, u grad za ko, ko, koji, uopće nitko nikad nije skoro čuo. U starom zavitu se nikada ne spominje Nazaret. Neva ga uopće. Ovi svi ostali, Jeruzalem, Betlehem, to sve spominje. Nazaret, ne. Pazite, sad tu isto poniznost. Neku najveću zabit. E, kraj koji su isto židovi mrzili. Ono, sjetite se, može li što dobro ga izaći iz Nazareta? Vidite tu isto Josipov, Josipovu poniznost. E sada, ovdje nastaje jedan problem. Kako se nigdje ne spominje Nazaret, a ovdje se kaže da bi se ispunile riječi proroka, zvaće se Nazarečanin. Koji prorok i gdje se to u starom Zavitu spominje? Pa nigdje. Pa nigdje se ne spominje. U čemu je, u čemu je ovdje zapravo riječ? Dakle, a, Aluzija da je Izaiju 11. Izaja 11, ono što isto u Božiću zapravo čitamo, kaže ovo. Dakle, samo na početku. Isklijat će mladica iz Panja Iševa. Išaj, Išaj je dakle praotac svih iz Davidove loze, zato što je Davidov otac, Išaj, sjetite se. Izdanak će izbiti iz njegova korijena. Izdanak. Kako se hebrijski kaže izdanak, kaže se nedzer. I ovo je zanimljivo zapravo, zato Nazaret, znači izdanak, misle se grana, ovi su preveli izdanak, ali zapravo znači grana, grana će isklijati iz tog panja Iševa. Uh, ovaj, to, zapravo grad granja, ajmo to tako reći. Dakle, zamišljam Nazaret, kolu ono u westernima, nema nikoga i onda onaj, ono, ono granje, ono, ono, ide samo da, to je Nazaret. Ovaj... <laughs> ok, dakle, ne zer od tuda. Dakle, zato što grad sam u svome nazivu ima aluziju da izaju 11. Jer zvaće se Nazareća, zvače se čovjek Granja. <laughs> Evo to tako reći, čovjek koji živi u Nazaretu, u gradu Granja. Dakle, u tome je stvar. Opet iluzija na ono što je Izaija rekao s obzirom na dolazak, dolazak Mesije. Evo, čisto da, da, znate, ne znam, ako ste ikad išli tražiti da se ispune riječi proroka, zvače se za I odite gledati koji prorok je to rekao, zvače se nigdje, nema toga nigdje. Jel? To bi ova stvar. Ovaj, dobro. E sada, idemo vidjeti Josip nam je u centru zvao mi je sestro, večeras nije toliko isus nego da bi josip sad u centru idemo vidjeti progon josipove obitelji nakon uskrsnuća dakle progon kraljevske obitelji nastavlja se i dalje zašto je ovo važno da vidite koliko su ljudi i za vrijeme u isusovo vrijeme u vrijeme njegova rođenja života i kasnije nakon njegova uskrsnuća bili svjesni postojanja kraljevske loze pogotovo ribljani koji su se bojali toga Progođa josipove obitelji nakon uskrsnuća. Evo, Zemljece Zarejski nam opet o tome govori. Nakon Jakovljeva mučeništva, oni od gospodinovih apostole i učenika našli su se zajedno s onima koji su ljudski rečeno od gospodinove obitelji. I svi se posavjetovaše kome bi dali čast da naslijedi Jakova. Dakle, Jakov je prvi biskup Jeruzalema bio. Jel? I svi jednodušno odlučiše da je upravo Šimun, sin Kleofe, kojega je isto spominju. Sjetite se Kleofu iz Marija Kleofina. Ona je zapravo, to nije njezino Marija Magdalena, pa je Marija Kleofina, ima dva imena, nego Marija žena Kleofe. Razumijete, Kleofina žena. Marija Kleofina. Kao, ne znam, uh, ovaj, Ivona uh, Braslavova. Razumijete? <laughs> To je to. Dakle, nije Marija Kleofina dva imena, nego Marija čiji muž se zove Kleofa. Ona je Marije, Kleofina žena. To je to. A taj Kleofa je bio sljedeći put ćemo ići podrobnije dakle Josip, Josipovo rodoslovo još podrobnije, izvan evanđelja. Kleofa je bio Josipov brat. Josipov brat. Kleofa. Napravit ću schemu, nam znači ćete prezentaciju pripremiti da mogu tu, ovaj, ok. Dobro, dakle, sid Kleofa. Ko onda bio Šimun? Ako je bio sin Josipova brata, Šimun je bio Josipov nečak, jel' tako? Ovog Josipa o kojem sad pričamo. Kojega vađelja isto spominju, dostojan biskupske stolice u Jeruzalemu. On je bio, kako se kaže, spasiteljev rođak, jer Kleofa bijaše Josipov brat. A Vespazijan, rimski car, nakon opsade Jeruzalema, dao je nalog da se pronađu svi koji bi bili iz loze Davidove. Ovo je važno. Dakle, rimski carevi su se bojali loze Davidove kako ne bi preostao nitko među židovima koji bi bio iz kraljevske obitelji. Dakle, i kasnije dolazi do mučeništva isto tog jadnog Josipova Nečaka. Vidite, progod Josipove kraljevske obitelji se cijelo vrijeme uh, događa i događao se i želi se zatrti. Isto je u zemlji Cezarejski kaže, neki od ovih optužiše Šimuna, sina Kleofina, da potječe iz loze Davidove i da je kršćanin, pogubna kombinacija. Em je iz Loze Davidovi, em je još kršćanin. Super, daj ga. I zbog toga je podnio mučeništvo u dobi od 120 godina. Znači, nema smisla, ono, 120, daj ga pusti. <laughs> znači, dobro, okej. Okay. Ali eto, da slučajno u 120. ne bi dobio potomka, jel da? Dobro, iako dobro, bio je biskup. Daj, dobro kada je trajat bio car a atik konzul kasnije dok je trajala carska potraga za onima koji su iz davidovske tedastije mnogi u isto uhičeni samo zato jer su potomci kraljevske obitelji prije nego e da e sada zaključit ću prije nego što krenemo na onu našu isto ovaj, problematiku josip i njegov status ovaj kraljevski status, status među svecima, jel? Ovaj, pogledajte recimo isto crkveni oci kako lijepo kažu, isto i tekako svjesni Josipove kraljevske časti, kralj Tesar, jel? Ovo, malo ćemo poetski zaključiti, Efrem Sirski, a, crkveni otac, istočni, naravno jer je Sirski, Inače ga zovu Harfa duha svetoga, jer je prekrasno pisao poeziju, ovo, u svojim božičnim himnima kaže ovo, Josip je prigrlio i milovao sina kao svoj, sina velikim početnim slovom, jel? kao svoje dijete, služio mu je kao Bogu, radovao se u njemu jer je on jedini dobar i klanjao mu se kao pravednome. Tko me učinio vrijednim takve neizmjene časti da sin sve više njega bude ujedno i moj sin. David, moj praotac, nosio je krunu. No meni je uskraćena ta čast, evo vidite kako Jefrem je ovdje kaže za Josipa, meni kojem je krv određena da kraljuje, život je udjelio da budem drvodjelja. No kruna koja je oteta sada je vraćena po tebi o kralju svih kraljeva, ti koji kraljuješ s prijestolja Boga naruče. Jako lijepo, evo tu je prijestolje uh, Isusovo s Josipova naruče. Jako lijepo, vidite kako je Efrem. Uh, ako se želite poetski, na kršćanski način udvarati nekome, citirajte mu Efrema Sirskog. Ok, dobro, ponizno svetoga Josipa, kaže Papa Lav XIII. Uh, Jer je Josip kraljevske krvi, zadovoljan sa svojim skromnim primanjima, podnio kušnje i terete teških životnih previranja, i to svojom velikodušnošću, u nasljedovodu svoga vlastitog sina, koji je, uzevši lik sluge, prebda gospodara života, svojevoljno se podredio muci poniženju. Što ovo znači? Ovo je snažno. Vi imate, dakle, o Josipovom očinstvu kao slici Božjeg očinstva, ćemo svakako još podrobnije, ali htio bi ovdje onako malo. Vrlo je dirljivo zapravo gledati Isusa malenog, koji, dakle, želi nasljedovati, ako je i čovjek, jer nije samo Bog, nego i čovjek, koji se ugleda i želi nasljedovati svoga tatu Josipa, jel, zemaljskog. I taj tata je svjesan svoje kraljevske časti, Dakle, sve ono što sam rekao, sve jedno, dakle, ovaj, u svojoj poniznosti slušao je sve, nije se bahatio, nije, a rekao sam mogao, imao je resurse, mogao se postaviti i tako dalje. On je trenutak kada je Isus na križu i kada mu se rugaju s križa, tili si kraj židovski, ajde si iđi s križa, pokaže nam i tako dalje. Tu se vidi Josipova poniznost. Kada Isus nije pristao na provokacije, dok je na svom prijestolju križa. Ako si ti kralj židovski, ako si ti spasitelj, spasi nas, spasi sebe, siđi s križa, pokaže nam, dokaže nam i tako dalje. Josip se isto mogao dokazati, ja sam kralj i pokoriću tebe Herode koji prijetiš moje obitelji. Nije. Dakle, ja bih rekao da čak taj trenutak na križu gdje Isus ostaje dostojan, ostaje ponizan, dakle to je istovremeno i ona Josipovska poniznost koji je gledao čitavo vrijeme tijekom svoga odrastanja i djetinstva u svome, ocu Josipu, možemo to tako reći. Evo jedna snažna ovdje poveznica koju mogu iščitati iz ovoga što je Papa Lav 13. Htio, htio, ovdje reći. Jel? I na kraju Josip zaista je najveći, veći od Ivana Krstitelja. Iako Isus sam kaže ovo, što se, se ti sad suprostavljaš Isusu i njegovim riječima, ovaj, što zapravo Isus kaže ovaj, za ovo? Za, za, situaciju Ivana Krstitelja. Jer htio bi da si poredate prioritete. Bog, Blaža Djevica Marija, Sveti Josip. Onda eventualno Sveti Ivan Krstitelj i drugi sveci. Među rođenima od žene, nitko nije veći od Ivana. Sada možemo reći, pa kako onda može biti Sveti Josip veći od Ivana? Što kaže dalje? Morate dalje čitati, čitajte kontekst. A ipak, i najmanji u kraljestvu Božjem veći je od njega. Jel'o? Dakle, veći od Ivana Krstitelja. I najmanji, ako je Josip najmanji možda u kraljevstvu Božjem, opet je veći od Ivana Krstitelja. Jel? S time ću zaključiti. Imate možda kako pitanje. Slušam. Ne, ono, Bogu hvala da niko nema pitanje. Ono, ako ideš u ruku, poslije ćeš dobiti. Da. Dobro, okay.